Jedna od najmnogoljudnijih zemalja na svijetu, Indija, nije velika samo populacijom, već i tisućljetnim znanjima koja su tamo još uvijek živa. Malo po malo u proteklih 100 godina ona dolaze na zapad preko niza učitelja, od Jogananda preko Maharishija Mahesha Yogija do Shri Ravišankara ili Hira Ratanmanekara. Svaki od njih donio je dijelić priče, neku metodu ili sustav znanja koje u pravilu odlikuju holizam i nemehanacistički pogled na svijet, ljude, zdravlje i svijest. Jedan od njih je Maharishi Swami Devmurti. Taj vrlo neobični gospodin razvio je sustav yoga vježbi za kralježnicu. Stiže iz obitelji yogija s podnožja Himalaja, gdje je učio jogu, ajurvedu i druga područja vedske znanosti od najvećih himalajskih yoga učitelja. Vježbe koje zahtijevaju svakodnevno tek 7-minutno vježbanje razvio je nakon izučavanja potreba modernog čovjeka. Pa smo i sa Maharishi Swami Devmurtijem sastanak dogovorili ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Svamiđi, dobro večer i vama. Gdje ste i kada rođeni? Rođen sam u Pakistanu. Pakistan, Lahore. Godine. Kada ste započeli vježbati jogu? Roditelji su me s 5 godina počeli poučavati jogu. Tada sam imao 5 godina. Kako izgleda život himalajskih jogija, tih učitelja? Da li oni zaista žive u pećinama? Yoga znači vezu između vaše duše, tijela, duha, iznutra i izvana. Morate se pročistiti. Sve vam mora biti čisto. Od čistih misli nastaje čisti govor i čisto djelovanje. Sve mora biti čisto. Tada će i vaša duša biti čista. Kad mi je bilo 5 godina, moj me učitelj odveo na Himalaju i podučio me jogi, pranajami, krija jogi. Također mi je rekao kako da svijet upoznam s jogom. Ako svakoga dana odvojite samo 4 minute za jogu, živjet ćete bez bolesti, patnje i svih psihofizičkih problema. Free of bodily, mentally, inside, outside, all free. No one animal have any... Životinje nemaju s time problema, samo ljudi. Ljudi su učinili pogrešku kad su se uspravili i počeli hodati na dvije noge. Zbog toga ljudi već milijunima godina pate. Svakodnevnom vježbom od samo 4 minute riješit ćete se svih vanjskih i unutarnjih problema. Sve će se vratiti u normalu. Samo trebate započeti s vježbama i ponovno zagospodariti svojim tijelom. To su vježbe za kralježnicu, vježbe neti, vježbe disanja, pranajama, na uli vježbe za želudac i promjena položaja spavanja. Morate naučiti što smijete, a što ne smijete jesti, što je dobro za vaše tijelo. Ako se budete bavili jogom, riješit ćete se svih bolesti, a vi, vaša djeca i vaša obitelj, živjet ćete boljim životom. Postoje li danas na Himalaji jogi koji žive u pećinama, kao što se to u vrijeme vašeg djetinjstva? Da, mnogi jogi žive u pećinama Himalaje i bave se jogom, tehnikama disanja, krija jogom, vježbama neti, nauli, kunđal, krija i brojnim drugim krija tehnikama.
Sve krije proizlaze iz životinja. Životinje se brinu za čistoću svoga tijela. Sve stvari imaju svoj početak u vodi. Životinje piju vodu kroz nos i tako čiste želudac. Ta se vježba zove Gajgarmi Gadminelifene. Bog znači lav. Lav isto radi tu vježbu. Pas i konj također rade tu vježbu. Životinje nemaju problema s bolestima. Ne brinu se oko novca. Nemaju nikakvih briga. Samo okreću kralježnicu i to puno pomaže. Mogu vam to pokazati ako vas zanima. Ovo je kralježnica. Prvo morate razumjeti kako funkcionira. Ovo je horizontalni položaj. Sad ću vam pokazati razvoj horizontalnog položaja. Životinja koja živi u vodi ovako pomiče kralježnicu i spava na trbuhu. Životinje koje žive pod zemljom razgibavaju kralježnicu i spavaju na trbuhu. Ptice, poput orla i goluba, također pomiču kralježnicu lijevo-desno i gore-dolje. Oni lete zrakom i spavaju na trbuhu. Kopnene životinje, poput psa i konja, bez obzira jesu li biljojedi ili mesojedi, također rade tu vježbu i spavaju na trbuhu. Kad se čovjek rodi, dijete hoda na četiri noge i spava na trbuhu. No čovjek se uspravio. Kralježnica sad stoji okomito i tjelesna toplina ide prema gore. Više ne možemo kontrolirati toplinu u glavi i zato je čovjek počeo proizvoditi oružja, bombe, streljivo i zato je počeo ubijati druge, a time i sve. U Prvome svjetskom ratu poginulo je 25 milijuna ljudi. Svjetski vođe su se sastali, rekli da je to grozno i da neće napraviti atomsku bombu. Otišli su kući i ubrzo je izbio drugi svjetski rat. Tada je poginulo 50 milijuna ljudi. Rekli su, žao nam je. U Prvome svjetskom ratu je poginulo 25 milijuna ljudi, a oni samo kažu, žao nam je. Obećali su da neće napraviti bombu. Otišli su kući i napravili atomsku i hidrogensku bombu. U Drugome svjetskom ratu poginulo je 50 milijuna ljudi. Tada su rekli, zbilja nam je žao. Ako izbije Treći svjetski rat, više im neće moći biti žao, jer ćemo svi izginuti. Moramo se potruditi da pomognemo sebi, bližnjemu, svojoj zemlji i životinjama. Prvi korak jest da postanemo vegetarijanci. Snaga svih strojeva se izražava u konjskim snagama, ne tigrovim ili nekim drugim, već konjskim snagama. Konji su vegetarijanci i pružaju sreću. Jedu samo travu, a svi znamo koliko su snažni. Zato morate raditi vježbu konja iz joge. Konj stoji s četiri noge na zemlji. Pogledajte koliko je ta vježba jednostavna. Kad se navečer vratite kući, legnite na leđa i okrećite glavu desno, a koljena lijevo. Ova je vježba jednostavna. Kad bi svi to radili, svima bi bilo bolje. Samo se okrećite lijevo-desno. Ljudska je kralježnica pod velikim opterećenjem. Kralješci nisu slobodni, no ovom vježbom im pomažete. Okrećite glavu desno, a koljena lijevo. Samo je to dovoljno da živite bez bolesti. Djeca to rade, konji i psi, no ljudi stoje i skaču i zbog toga dolazi do iskrivljenja kralježnice. Zato treba kralježnicu osloboditi opterećenja, a time ćemo se i mi riješiti bolesti. Postanite vegetarijanci, vježbajte i poboljšajte svoj obiteljski život. Tako ćete pomoći sebi, svojoj djeci, supruzi, cijeloj obitelji.
help your wife, who help your family, name, and keep the... Trudite se biti što bolji. Sve možete postići unutar svoga duha i tijela. Kad nekoga ubijete, ima krvi. Kad jedete, razmišljate o toj krvi. Sve životinje imaju pravo živjeti slobodno i sigurno, bez ubijanja. Krava jede travu i stvara mlijeko, a mi pijemo mlijeko i stvaramo urin. Kakvi su ljudi griješnici? Sve je više grijeha i zločina. Ubijamo životinje. Vratit će nam se ono što činimo životinjama. Kamo odlaze duhovi ubijenih životinja? Okupljaju se i nastaje rat. Imali smo prvi svjetski rat, pa drugi, a sad i treći. Tome moramo stati na kraj. Našoj duši treba trava. Ljudi su sretni kad se nalaze u prirodi, u šumi. Kad jedete travu, povrće, krastavac, mrkvu ili voće, događaju se divne stvari. No kad jedete mrtvo tijelo, ulazite u tijelo životinje. To je tijelo poput zrcala. Kad se smijete, smije se i vaš odraz u zrcalu. Isto je i kad se ljutite. Naša se osobnost određuje prema tome što jedemo, što radimo i kako zarađujemo. Hranu kupujemo novcem. U ustima imamo 32 zuba. Ne stavljajte ništa unutra. Hranu moramo 32 puta prožvakati i dobro usitniti. Hranu treba piti, a piće jesti. Oči nam služe da vidimo što jedemo, uši da čujemo što jedemo, a nos nam služi da namirišemo lošu hranu koju ne bismo trebali jesti. Kad pojedemo lošu hranu, razbolimo se i tada patimo. Kako bismo se očistili, iznutra, izvana, moramo pomoći životinjama, obitelji, djeci, budućnosti. Tada ne bi bilo ni bomba ni oružja. Sve bi prestalo i zavladao bi mir. U ratu nema mira, već samo komadanja tijela i ubijanja. Kad ste za stolom, jedete vilicom i nožem. Ponovno se bojite mrtvog tijela i zbog toga koristite nož. Morali biste jesti rukama, radite rukama, pomozite svojoj obitelji i imat ćete bolju budućnost. Morate se truditi meditirati. Morate očistiti svoju dušu, duh, tijelo i um, izvana i iznutra. Hvala vam na ovome što radite. Pomozite ljudima putem televizije, pomozite svijetu da prihvati mir, pomozite vegetarijancima i svojoj obitelji. And help each other. Om Shanti, Shanti, Shanti. Vidio sam vaše slike dok ste bili mlađi. U kojima je preko vas prešao valjak. Yes. Slike u kojima ste vukli kamion težak 18 tona, kosom ili bradom. Yes. Zubima ste dizali 300 kilograma. U čemu je tajna? Kako je to moguće napraviti? S obzirom da danas smatramo da to nije moguće. Uglavnom... Vrlo jednostavno. Slušajte me. Dišemo naizmjence. Prvo udahnemo, pa onda izdahnemo. Kad prema vama krene kamion, dužine 6 metara, morate duboko udahnuti. I tada možete pomaknuti kamion od 20 tona. Postanete poput pantere i sve postaje lako. Sve ovisi o vašem disanju. Disanje je iznimno važno. No ljudi danas puše cigarete, piju vino i pivo, jedu meso, ubijaju svoje bližnje i same sebe.
Treba živjeti i pustiti druge da žive. Svi imaju pravo na život. Ljudi imaju pravo na život, ali i životinje. Vježba disanja je najvažnija. Morate udahnuti i zadržati dah. Tada možete podići kamion, preko vas može prijeći parni valjak i tako dalje. Pokušat ću... Idući ću mjesec vjerojatno održati veliku demonstraciju. Tada ćete vidjeti koliku nam je moć dao Bog. No ljudi se stalno drže cigareta, kave, čaja, Coca-Cola, Fante i slično. To ih onemogućava. Pokretanjem kralježnice u tijelu se stvara snaga. Ta snaga mora cirkulirati tijelom. Čovjek mora zagospodariti svojim tijelom. Morate kontrolirati vašim istinskim sluhom, vidom, razmišljanjem, snalaženjem i bliskošću. Tek ćete se tada osloboditi vanjskih utjecaja i više nikada nećete biti slabi. U ljudima čuči strah, sumnja i strana tvar. Te se tri stvari nalaze u ljudskom umu. Što je to strana tvar? Kad mi, na primjer, komarac uleti u oko, moram oko zatvoriti. Kad maknem komarca, oči su mi opet otvorene. Na ovome svijetu nema bolesti, no mi stalno varamo sami sebe i tijelu dajemo krivu hranu. Ako vozimo dizel auto, u njega ne smijemo stavljati običan benzin, već samo dizel, i motor će raditi kako treba. Ako imate auto koji ide na benzin, onda u njega stavljamo benzin. Nema miješanja. Ljudi su uspravni, poput drveća. Na drveću raste voće i povrće, sve što je jestivo. Ne hodamo na četiri noge, već milijunima godina smo uspravni. No spuštamo se da bismo ubili životinje i pojeli ih. Životinja nam tad poželi nesreću i naša će budućnost biti loša. Ako danas pojedete meso, sutra ćete vidjeti rezultat toga. Nećete biti smireni, nećete moći razmišljati. Ono ste što jedete. Određuje vas ono što činite. Da biste pomogli ljudima, svoje obitelji i drugima, morate postati vegetarijanac. Nemojte varati same sebe, nemojte ubijati. Svi imaju pravo na život. Životinje nemaju Boga. Najveći je Bog životinja. Životinje nemaju novac. Ljudi misle da životinje nemaju duše. No sve se ciklički ponavlja. Imali smo prvi i drugi svjetski rat, u tijeku je i treći svjetski rat, u kojem nitko ne može pobijediti. Svi će se samo ispričavati. To je moja molba. Dolazim iz daleka da pomognem ljudima, da pomognu svojoj djeci, svojoj obitelji, svojoj državi, životinjama i svima. Puno vam hvala što ste odlučili putem televizije uvjeriti ljude da se mogu smekšati, postati sretni i zdravi i živjeti boljim obiteljskim životom. Ja imam tri unuka. Jedna mi se kćer rodila u Njemačkoj, a jedan sin u Indiji. Imam dva sina, jednu kćer i tri unuka. Svi su sretni i svi su vegetarijanci. Oni također pomažu svijetu. Puno vam hvala na vašem trudu i vašoj želji da pomognete ljudima. Svami Devmurti priča o vježbama koje je nazvao konjske vježbe. Trenutak je da ih vidimo, a ima tu i još zanimljivih detalja iz njegove biografije koje vrijedi čuti. Giuliano Marinković. Himalajski jogi Maharishi Swami Devmurti posjeduje drevno znanje o tehnikama meditacije. Poznaje više od 50 različitih sustava joge.
Studirao je sanskrt i vedsku znanost, a bavi se i tradicionalnom indijskom medicinom, ajurvedom. Postoje podaci da je on bio učitelj joge, gospodin Vinoba Bhave, koji je bio duhovni učitelj Mahatme Gandija. Dakle, isto tako je podučavao jogu i Nehrua i Indiru Gandhi. I sada je dobrog zdravlja i vitalan i putuje puno po Indiji, tako surađuje sa Ministarstvom zdravstva Indije na razvoju tih programa. Od svoje 5. godine boravio je u špiljama Himalaja, gdje su ga poučavali majstori joge. Svoj unutarnji mir pronašao je u dubokim meditacijama. Potpuno je ovladao duhom i tijelom. Prije 50 godina njegov učitelj Yati Maharaj poslao ga je na zapad. Na put prema Europi krenuo je pješice. Posebno su zanimljive demonstracije nadljudske snage koje je povremeno izvodio na javnim mjestima. Želio je potaknuti interes prema vježbama joge izvan granica Indije. Pomoću tih vježbi on je prvenstveno stekao kontrolu nad svim tjelesnim funkcijama, a isto tako potpunu kontrolu nad svojim duhom. Tako da ujedinjujući tu duhovnu i fizičku snagu, on je mogao onda izvoditi čudesne stvari. Gdje je demonstrirao čak gdje bi razlupali staklene boce i on se leđima legne na to razlomljeno staklo i na njega stave jednu čeličnu ploču i gore stane slon. Dakle, na tu ploču. I nakon toga se ustane, nema ni jedne ogrebotine na leđima. Imao je sposobnost rukama držati po 4 automobila sa svakom rukom, dakle koji su u punom gasu bili. Također zubima vući 20 tona težak kamion ili parni valjak da prelazi preko njegovog trupa. Jednom prilikom smo razgovarali o tim njegovim sposobnostima i on mi je na neki način i ukazao tehnike kako se to postiže. Zato je potrebna izuzetna kontrola nad procesom disanja i mogućnost da osoba zadrži savršenu koncentraciju duha. Znači, ako je čovjek u stanju ovladati sa tehnikom disanja do te mjere da može sabiti zrak u svoje tijelo kao zračnicu i da to bude čvrsto kao čelik, zapravo onda on može na sebi nositi strahovito veliku težinu. Ali kažem, to je... nije za igru, jer to je stvarno samo za vrhunske jogije. Maharishijeve vježbe poznate su i kao konjske vježbe. One su namijenjene kralježnici i poboljšanju cirkulacije krvi. Prilagođene su zapadnom načinu života. Mogu se izvoditi dnevno u trajanju od nekoliko minuta. Evo, upravo zbog toga on je promatrao kako, što je ključno za zdravlje ne samo životinja, nego i čovjeka, a to je kralježnica. Znamo da kroz kralježnicu prolaze svi ti nervni spletovi i da zdravlje cjelokupnog organizma ovisi o tome. Ako dolazi do iskrivljenja kralježnice, to vrši pritisak i na unutarnje organe, može doći i do tegoba sa zdravljem određenih organa. I on je vidio da zapravo sve životinje imaju jedinstvenu vježbu za kralježnicu, a to je uvijanje kralježnice. Vidio je, na primjer, kad konj nakon cijelog dana što vuče teret i optereti svoju kralježnicu, onda on rastereti kralježnicu na način da kad dođe u svoje mjesto u štalu, onda se legne na leđa i vrti se lijevo-desno. I na taj način jednostavno regenerira se i vraća svoju snagu, vitalnost. Tako da taj sustav vježbi za kralježnicu je njegov izvorni baš sustav koji je on dizajnirao i jako je kompleksan taj sustav i može se djelovati na sve tegobe sa kralježnicom. Bitno je samo pravilno vježbati. Treba napomenuti da se ove tehnike ne smiju izvoditi bez stručnog nadzora. Svaka vježba treba se individualno prilagoditi vježbeniku. Vježba neti, usmjerena na čišćenje nosnih kanala. Izvrsna je za dišne probleme, migrenu i sinuse. Za vrijeme vježbe koristi se gumica koja stimulira živce nosa kako bi nosne dlačice opet preuzele funkciju filtra i zagrijavanja zraka. Tako se uklanjaju žarišta infekcije koja nastaju zbog udisaja hladnog zraka, što može dovesti do prehlade i upale grla. Pročišćava se nataložena sluz u nosnim kanalima. Vježba Udijana Bandha korisna je za zdravlje unutarnjih organa, pluća i srca. Tijekom uvlačenja trbuha i izdisaja masiraju se unutarnji organi. S pomoću vježbe Nauli masiraju se crijeva i organi trbušne šupljine,
stječe se kontrola nad trbušnim mišićima. Vježba Bastrika pranajama izvodi se ujutro uz otvoren prozor. Snažno disanje i svježi kisik poboljšavaju cirkulaciju krvi. Brzi pokreti ruku utječu na ravnomjernu cirkulaciju po tijelu. To znači da u toku vježbanja osoba mora razviti jednu vrstu unutarnje svjesnosti unutar svog tijela. Znači da nijedan pokret ne izvodi, a da nije potpuno svjesna procesa izvođenja tog pokreta i da se poveže pažnja sa disanjem i kretanjem tijela. Tako da pomoću disanja se tijelo pokreće u vježbi joge. I to troje mora biti u jednome. Znači svijest, disanje i tijelo moraju biti potpuno ujedinjeni u svakom položaju, u svakoj akciji. Tada to ima izvrstan učinak i nema mogućnosti za povrede. Što su to sidiji i čemu služe? Sidi je moć. Kad se bavite jogom, vegetarijanac ste i vodite dobar obiteljski život, možete ovladati tom moći. To je jedna od 9 obrambenih moći. Sidi znači stjecanje. To je ono što vi zovete čudom. Kako biste njome ovladali, morate moći kontrolirati sebe, svoju potrebu za hranom, svoje razmišljanje, sluh, rad, snalaženje, tko je uz vas. Ako sam uz pušača, a budući da ja ne pušim, dim cigarete ulazi i u moj nos. Kad dim izlazi, oči se zatvaraju. Zrak je besplatan. Trebate 50% zraka. Voda je besplatna. Trebate 30% vode. To je ukupno 80%. Ostaje još 20% i to otpada na hranu. Salate, krastavce, mrkve, jabuke, svo voće i povrće. Imate milijune stvari na raspolaganju, ali jedete vrlo malo. Samo 20%. 30% čini voda, a 50% čini zrak. To je ukupno 100%. Nemojte jesti previše hrane. Jedite onoliko koliko vaše tijelo može probaviti. Kad vam je glava lagana, možete se bez problema kretati. No ako u glavi imate težinu od 100 kg, ne možete hodati. Jedite malo, samo 20%. Voda će činiti 30%, a zrak 50%. Životinje ne idu u banku u koju spremaju novac. Uopće ne koriste novac. Ne opterećuju svoje roditelje. Ljudi opterećuju svoje roditelje, rodbinu i prijatelje. Stalno pljačkaju roditelje. Viču, tata, daj mi novaca, daj mi novaca. Vaša će budućnost biti loša ako pogrešno razmišljate, pogrešno slušate, pogrešno govorite, činite i jedete pogrešne stvari, poput ribe, mesa, jaja. Svojoj duši, svome duhu i tijelu morate davati dobre stvari, a ne mrtva tijela. Tek ćete tada biti slobodni. Imate li još pitanja? Da. Izvolite. Što je to vedska znanost? Koja područja pokriva? Koliko je stara? Yes. Ayurveda je, to je znanje o biljkama. Knowledge of plants. O onome što jedemo i pijemo, to jest od čega već milijunima godina živimo. U Vedama se nalazi staro znanje svijeta, a sanskrt je stari jezik svijeta. Svi su ostali jezici nastali poslije. Svi jezici svijeta proizašli su iz sanskrta. Sanskrt označava sveto pismo, to jest cjelokupno znanje koje je pohranjeno u Vedama.
On je sve piše, kako izgraditi avion, atomsku bombu, sve. Ali učitelj koji sjedi na Himalaji ne izrađuje atomske bombe. Već je mene podučavao, a ja sad putujem svijetom i pomažem ljudima. Pomažem svojoj obitelji, svojoj zemlji, svojim pacijentima i vama. Uvijek morate pomagati. Morate imati dobru tehniku i jesti biljke. Sve je to besplatno. Kad odete liječniku, on vam želi odstraniti želudac, gušteraču, sve. Samo žele rezati. Joga i ajurvedsko znanje o biljkama pomažu vam iznutra i izvana. Nema ubijanja ni rezanja. Samo morate pomoći sebi i svojoj obitelji uz jogu. And help yourself and help your family with the technique of yoga. The yoga is the yoga je vrlo jednostavna. Your question is this. Pitali ste me za Vede. Veda je najstarija knjiga na svijetu i u njoj je pohranjeno znanje o glazbi, hrani, prehrani, kako poboljšati budućnost, kako živjeti 100, 150 godina, koliko već hoćete. Sve se to postiže ajurvedskim znanjem o biljkama, jogom, uz pomoć jogija koji prenose svoje znanje. Tada ćete shvatiti tko ste zapravo, odakle ste i kamo idete. Bolesni ste zbog onoga što ste učinili u životu. Ako razumijete sebe, razumijet ćete cijeli svijet. No, prvo morate razumjeti sebe. To je jako važno. Vi ste čovjek. Kralježnica vam je uspravna, za razliku od životinja, čija je vodoravna. No, spuštate se kako bi pojeli životinju i zbog toga ste bolesni. Kad oprostite, zdravlje će vam se popraviti, a vaša moć će se razviti pomoću joge, sidija. To je sve ono što mislite da je nemoguće. Ja sam živi dokaz da je sve to moguće. Mogu se potruditi i pokazati vam to. Prije 50 godina u Beogradu sam održao veliki skup. Možete to vidjeti na fotografijama. Pomogao sam im prije 50 godina. A sada, 50 godina poslije, opet sam ovdje i opet pomažem. Morate se truditi da zaustavite proizvodnju bomba, oružja i streljiva. Svi ljudi imaju pravo živjeti i pustiti druge da žive. Ne smijemo imati zle misli. Treba imati dobre misli, dobar vid, dobar sluh, dobro društvo, jesti dobru hranu, govoriti dobre stvari. Kad ujutro ustanete, pozdravite svoju majku. Majka će vam poželjeti svako dobro. Pozdravite oca, on će vam također poželjeti svako dobro. Moja glava pripada mojoj majci. Moja majka rodila moju sestru i mene. Imamo istu kosu. Mnogi ljudi briju brkove. Brkove sam naslijedio od oca. Oni su dobra stvar koju sam naslijedio od njega, kao što je glava od majke, a brada od učitelja. Budite onakvi kakvima vas je Bog stvorio. Bog vam je dao sve preduvjete. Još sam mlad. What? Molim? Mlad, a nema brkove. Obrijali ste brkove. Koliko djece imate? Dvoje. Dvoje? Dječaka i djevojčicu? Djevojke. Mama nema brkove, tata nema brkove. Naravno da nemate sinova. Da imate brkove, imali biste sina. Pustite brkove i dobit ćete sina.
Ne smijete brijati brkove. Ako imate brkove, imat ćete snažno srce. Ja sam pravi primjer da je vaša teorija potpuno ispravna. Nema brkova, nema sina. Pustite brkove i dobit ćete sina. Sin je jako važan. Vaša se loza nastavlja preko vašeg sina. Kćeri odlaze u drugu obitelj i pomažu toj obitelji. Od sutra počnite puštati brkove. Nemojte ih brijati, imat ćete mnogo sinova. Ne biste tako govorili da ste me vidjeli sa brkovima. Da, ali kad nema brkova, izgleda kao smrt. Pa ne radite u banci da morate biti obrijani. Pustite prave brkove, kao vaš otac. Neka vaš otac bude dio vas. Ja imam glavu svoje majke, brkove svoga oca i bradu svoga učitelja. Živim putujući svijetom i ljudima pomažem pomoću te moći. Ta je moć besplatna. Morate se truditi. Počnite polako. Kad se vratite kući, počnite puštati brkove. Nemojte se svađati sa suprugom, jer vam žena može odrezati brkove i nos zajedno s njima. Prihvatit ću taj savjet. Možete nam za kraj reći po čemu se vaše konjske vježbe razlikuju od drugih vježbi? Koje su glavne prednosti? Koje su specifičnosti? U čemu ste ih prilagodili nama na zapadu koji imamo manje vremena? Look here. Pogledajte, kralježnica kod konja se ovako pokreće. On nosi veliki teret i zato se iskrivljuje. Kad se vrati u štalu, konj legne na leđa i okreće glavu desno, a koljena lijevo. To je takozvana konjska vježba. Postanete konj i vaša kralježnica, koja je inače zakrivljena, ispravlja se. Tada nećete biti bolesni. Bolest je rezultat problema s kralježnicom. Svi problemi proizlaze iz kralježnice. Samo se morate kretati lijevo-desno. Glava desno, koljena lijevo. Onda će se kralješci otvoriti i nećete biti bolesni. Neće vam trebati liječnici, lijekovi, ni operacije. Prije 35 godina bio sam u Europi. Upoznao sam Jadranka koji je htio učiti jogu. Obišao sam cijeli svijet, a on je došao u moju zemlju i tražio da mu pomognem još jednom. Zahvalite Jadranku i drugim ljudima koji mi pomažu i omogućuju da pomognem vašoj zemlji da se oslobodi bolesti. Puno vam hvala vašoj zemlji, Jadranku i svima koji mi pomažu i omogućuju da pomognem zemlji. Puno vam hvala. Hvala vama, Swamiji. Hvala vama na gledanju. Nadamo se da Maharishi Swami Devamurti nije posljednji put u ovim krajevima, očito prvi puta nije. Želim vam sve najbolje, također i da savladate upoznate osnove takozvanih konjskih vježbi, nekih zovu i krokodilskih vježbi, i do neke sljedeće prilike, laku noć. Vratit ću se ponovno za 50 godina. Ovdje sam bio prije 50 godina. Od tada je prošlo 50 godina. Vratit ću se opet za 50 godina. Hvala vam. Thank you.